Djeca, dobar dan! Danas čitamo za vas jednu od sjajnih slikovnica iz edicije Sezeme otvori se, čiji autor Robert Takarić, a divne ilustraciju radila Marija Ćosović. Dva prijatelja u potrazi za Monalizom. Kroz muzej Lovur će vas voditi drugari Bole čiji tekst čita Katja i druga Đole, čiji tekst čitam ja, a namjenjene je mom Đoletu i svima vama malim slušalcima. Pa da počnemo. Dva prijatelja u potrazi za Monalizom. Bole, Gledaj šta sam dobio. Tetka donijela, pa me obukla kao novu mladu. Majica sa fotkom najpoznatije slike na svijetu. Mini Liza, gledaj kako je lijepa. Kao da iz naše škole. He, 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 nije ti to, to, to Mini Liza, nego Mona Liza Džokonda. Poznata je dijelo Leonarda iz mjesta Vinči a i to na svojim majci nije originalno djelo, nego nešto svašta. Ih, a ja mislio da sam dobio nešto mnogo značajno. Ti bole, što znaš nekada da upropastiš sreću jednog dječaka? Ja, ja ti nisam ništa loše rekao, samo... Samo to da mi ni nije moja, baš si neki. A mislio sam da sam postao bogataš, da imam sliku koju nema niko. Evo, već sutra možemo da krenemo na put u Pariz i vidimo pravu lizu. Nalazi se u muzeju Louvre. Usput ćemo sraziti do nekih ljudi, a moje majka će nam svašta ispričati. Daješ riječ? Idemo da se spremimo, Đole. Spremit ću se, Bole, kao ptica selica. Gdje smo mi to? Au, pa ovo je stotinu Monaliza na jednom mjestu, a nijedna nije prava, odnosno možda jedna jeste. Ovo je salon prijatelja moga tate. On godinama skuplje sve postare s Monalizom, općinjeni tom slikom. Kao što sam ja općinjen anđelom. Ups, šta ja to pričam? Ništa ja nisam rekao, samo zijevam He, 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 jeste. Pa znam ja da si ti zaljubljen, samo neću ništa da ti kažem. Bravo, Bole, ti si moj najbolji drugi drugarica. Ti si moj omiljeni kućni ljubimac i moj omiljeni domaći zadatak. Ti si moje pile pečeno. Joj, Đola, ne pretjeruj. Uvr. Pazi sad šta ti pokazujem. Ovo moramo da pronađemo. Morat ćemo da uključimo navigaciju. Lover godišnje prim, primim blizu 5 milijuna po, posjetilaca od kojih većina žali da vidi samo jedno slikarsko dijelo Monalizu, najveći broj ovih posjetilaca nikad ni ne posjećuje muzeje. Kad bi ih pitali koja je najpoznatija slika na svijetu, opet bi imali samo jedan odgovor. Monaliza. Leonardo je rad na slici započeo 1503. godine. Po jednoj teoriji, poslije dvije monalize, Leonardo najprije naslikao portret i uručio ga njenom mužu. Ali na načinom je i kopiju na koji izmenio određene osobine modela. Tu kopiju pa nje u Francusku. Kada se tamo obreo po pozivu kralje Franose prvog i to je slika koja se danas nalazi u Louvre. Pouzdano se ne zna od koga je francuski kralj kupio sliku. Sliku je nemoguće restaurati. Smatra se i da se ne može očistiti prevodu analize je prilično priljave na najčuvenijih slice na svijetu oh, probitno su se nalazile obrve omije obrve i trepavice ali ih mi ne vidimo jer se one izvijedile u novom dvorcu čikaluje 14. kralj François I izložio je sliku u dvorcu Amboise Lida se poslije preselila u dvorac Fontainebleau, pa je nakon završila u versaju kod vladara luja 14. Zanimljivo Luj 14 Vladar je postao sa nepunih pet godina. Za njega kažu da je jedan jedini put oprao noge i da se razbolio zbog toga. Opet neki kažu da se zbog toga nije kupao cijeli život, već je na sebe prosto prolivao parfem. Graditelj raskošnog dvorca Versaja poznati i kao velik smrljivac. Imao je strašan zadah iz usta. Luj 14. je bio fizički prilično aktivan. Često se mačevao, trčao je i jahao. S vremenom je u svoj običaj da minja veši više puta dnevno. Smatrao je da sama tkanina dovoljno upija znoj, pa nije bilo potrebe da se još i kupa vodom. Kralj sunca Sunce je spavao u ogromnom krevetu sa baldahinom. Pričalo se da je smrad koji se ujutro, ujutro osjećale sluki doktori koji su ga budili oblačili bio nesnosan. Louis se i dalje nije kupao. Luj 14. U blizini Luje 14 zabranjeno je bilo prekrstiti noge pri sjedjenju. Zbog veličine suknje, damama je bilo zabranjeno da nekoga drže za ruke. Zabranjeno je bilo i kucanje na kraljeva vrata. Dozvoljeno je bilo grebanje noktom malog prsta lijeve ruke. Valjda su zbog toga muškarci puštali da mali nokat raste, a ostale su uredno skraćivali. Nosile su se perike neka teške i više od jednog kilograma periku je prvi počeo da nosi upravo luj. Na lice su se nekada docrtavali vještački mladeži, takozvane mušice. Luj 14. je bio nizak i zbog toga je uveo u modu nošenje cipela sa štiklom. Poseban nekret jasno je stavio svima do znanja da niko ne smije da nosi višu štiklu od njega. Napoleon Aparta. Posle francuske revolucije slika je prvi put premještena u Louvre. Napoleon Bonaparte otima sliku i u svoju spavaćoj sobi. Posle njegovog vojnog poraza slika je vraćena u Louvre. Zanimljivo. Napoleon Bonaparte pati od Ailouroff fobije strah od mačaka. Luj 14. Napoleon Bonparta rođeni su se zubima. Leonardo je htio da poleti koptica. Je li tako bole? Vidim ja da je stalno crtao neka krila za avion. Tako nekako je opšinjenje letjenjem samo da znaš da sam i ja letio, ali onda zvonio neki sat, pa sam se probudio. Leonardova letjelica Sve je počelo u Firenci. Tamo je otišao iz svog rodnog mjesta Vinčija 1469. godine da uči kod slavnog umjetnika Andrea del Verrocchia. U njegovoj radionici izrađivane su brojne sprave, pomoću kojih je trebalo lažirati letjenje za potrebe pozorišnih predstava. Pored ovoga, Leonardo se veoma zanimao za životinje, posebno za one koje su letjele. Ako čovjek može da pliva u vodi kao riba, zašto ne bi mogao da leti po nebu kao ptica? Govorio je. Leonardo je zamišljao da čikaletač mora pri letu dokreće pedale ili maše krilima. Leonardo je kao mlad došao do spisa Rodgera Bacona, mislioca iz 13. vijeka, koji je pisao o tajnama prirodnih zakona. U tim spisima pominjani su brodovi koji plove bez vesala jedara, kočije koje se kreću bez konja, čamci kojima se može zaroniti ispod vode, sprava koja mu omogućava da leti. S vremenom je došao na ideju da konstruiše leteći brod sa četiri pokretna krila i letačem. Ideja je bila da što više snage izvuče iz čovjeka, koji bi za pokrete krila koristio snage ruku. Na mašini su bile i pedale. Leonardo je živio ispred svog vremena. Naravno da nije uspio da poleti. Makaze. Leonardo da Vinci je otkrio makaze. A u Luvru. Auu, bole, pa šta je sad ovo? Stigli smo do naše monalize, ali teško da ćemo je danas vidjeti. Gle što je ovih fotografa. To su turisti. Rekao sam ti da je ovo najpoznatije slika na svijetu. Nisi mi vjerovao. Morat ću nešto da uradim pa da nestanu. Hoću da gledam sliku i uživam kao da uživam. A e, a šta ti sad to? Please, mother and father, please, mom, I'm Mona Lisa. Uh, kako se samo kaže, brato tetke. I'm a daughter, jeste, sklonite se. E, moj džole, dobri džole, rekao si da si Mona Lizina čerka. <laughs> Nema veze, vidiš da su se sklonili da nas fotografišu. Joj, ovo je predivno, čerko moje i brate od moje sestre. šta misliš, Đole? Da li ja imam taj smis kao i Liza? Nadamo se da ste uživali i nešto korisno naučili. Da vizijenja, drugari!